Od ponedjeljka 15. lipnja kanal RI prelazi na ljetnu programsku schemu. Naše redovite i najgledanije emisije ostaju u istim terminima. Popodnevna informativno-mozaična emisija Kvarat do 6 ostaje na programu u 17.45. Dnevnik i dalje možete pratiti premijerno u 19 te u reprizama od 22, 2 i 20 te 7 sati ujutro. Posebno smo se pobrinuli da se ovoga ljeta dobro zabavite uz popularnu američku televizijsku povijesnu dramu Spartak subotom i nedjeljom od 22 i 20. Serija je inspirirana povijesnom ličnošću Spartakom, tračkim gladijatorom koji je bio vođa gladijatorske pobune protiv Rima. Prije serije subotom od 20 sati nastavljamo i serijal Svaki tjedan koncert 1. Prikazat ćemo koncerte najvećih hrvatskih i stranih glazbenih imena. U prijepodnevnim terminima iz arhive možete pogledati neke od naših uspješnica nastalih u 15 godina kanala RI, poput emisija Go Play, Baywatch, Ispod čanka, Navigator, Dubinomjer. I ovoga ljeta budite uz program kanala RI, vaše televizijske kuće koja će biti prisutna na svim važnim događajima i manifestacijama u Primorsko-goranskoj županiji, a i šire.